Drevna tvrđava iznad Zvornika, s koje se pruža najljepši pogled na grad, rijeku Drinu, Zvorničko jezero i naselje Divić na njegovoj obali, stoljećima je simbol ovog kraja, a na svoj način i krojač, pisac i čuvar burne historije istočne kapije Bosne i Hercegovine. Na nju se naslanja čuveno mjesto Kula grad, neveliko, ali daleko poznato po svojim znamenitostima. Ovdje je posljednje decenije svog života proveo i Hasan Zerinović, u narodu poznatiji kao Kaimija, šejh Hadži Sinanove tekije u Sarajevu, koji je od tadašnje vlasti protjeran u Zvornik. Čuveni narodni ljekar, sufija, pjesnik, učenjak i borac za prava slabih, u Zvorniku je bio dobro prihvaćen, stekao je veliki ugled i ostao upamćen i nekoliko stoljeća nakon svoje smrti. Ukopan je na zemljištu koje je sam uvakufio, gdje se nalazi i njegovo turbe. Sjećanje na Hasana Kaimiju Zvorničani su oživjeli nedugo prije posljednjeg rata, organizacijom vjersko-kulturne manifestacije Dani Hasana Kaimije, čije je održavanje nastavljeno masovnim povratkom Bošnjaka u ovaj kraj. Najviše zaslugom Islamske zajednice Bosne i Hercegovine, koja preko Zvorničkog medžlisa i Tuzlanskog muftijstva priređuje niz sadržaja, Kaimino ime privuče u Zvornik i okolna mjesta mnoge književnike i druge umjetnike, pobožnjake, intelektualce i znatiželjnike, kao i Zvorničane i ostale podrinjce koji ne žive stalno u svom zavičaju. U nekoliko dana predstavi se ljepša strana povratka i afirmiše tolerancija. Možda je ova manifestacija slika onoga kako mi živimo u ovome gradu. Što znači da smo, hvala Bogu, uspravili se i kroz ovu manifestaciju dokazujemo se, imamo prostora, imamo mogućnosti, do nas je koliko ćemo to uraditi. Lokalna zajednica, odnosno grad Zvornik, je podržavala ovu manifestaciju i uvijek će je podržavati i u budućem periodu. I nadam se da ćemo dugo godina zajedno svi slaviti u zdravlju i veselju. Ovo je uvijek bio i bošnjački grad. Zato nam u ovom vremenu treba Hasan Kaimija. Zato smo obnovili ovu manifestaciju i Dani Hasana Kaimije nas probude. Daju nam još duha, snage, jer hoćemo i želimo da u budućem vremenu u Zvorniku bude više Bošnjaka. Mnogi poznati bošnjački intelektualci za svoje zasluge dobili su povelju za životno djelo Hasan Kaimija, koja se u okviru manifestacije dodjeljuje od 2005. godine. Na 14. Kaimijinim danima prestižno priznanje završilo je u rukama Melihe Terzić, dugogodišnje profesorice bosanskog jezika i književnosti u Behrambegovoj medresi u Tuzli, za, kako je istaknuto, predano zalaganje u obrazovanju i odgajanju mladih, te artikulisanju obrasca kulture sjećanja i odnosa prema tradicionalnim vrijednostima. Istina, što se kroz tebe samog javi, u svemu je sadržana, u svem postojanju nema joj ravna. Sjemena su cvjetove dala. Dakle, Allah uzvišeni daje da sjemena neprestano, živa, daju plodove. Pa i one slatke voćke u kojima ćemo uživati kao plodovima našeg truda, našeg zalaganja, naših vizija.
Duša i glavni dio Kaimijinih dana je večer poezije na tvrđavi na Kula gradu. Svoje stihove u predivnom ambijentu govore pjesnici iz zemlje i dijaspore, a doprinos su dali i učenici gimnazije Meša Selimović u Tuzli. Ako je ovaj život samo kratak prolazak što traje samo čas ili dan, zašto se trudimo produžiti ga još dan ili čas? Zemaljski život je varljiv, vječnost je bolja. Govorio sam, zašto vam srca zadrhte kad vam se u predsmrtnim mukama noge omotaju jedna oko druge? Smrt je prelazak iz kuće u kuću. To nije nestanak, već ponovno rođenje. Ovim putevima, ovim ambijentom, ovim gradom, ovim mjestom je hodio i ostavio svoj trag veliki Hamza Orlović. Na ovom gradu je nevjerovatne stvari uradila i ostala u istoriji zapamćena Irina Kartekuzen, u narodu poznatija kao prokleta Irina. Dakle, i čovjek čije ime nosi ova manifestacija, također je napravio jedan nevjerovatan put. Htio ne htio, on se našao tu gdje se našao, ali nije dozvolio da to ometi. Dakle, svako vrijeme koje mu je dato koristi na najadekvatniji i najkvalitetniji mogući način. Tako i mi nastojimo iskoristiti to vrijeme. Prije 14 godina kada je počela ova manifestacija, nimalo nije bio ambijentni vrijeme za početak jedne, ali je to vrijeme prošlo. Dakle, mi smo ipak uspjeli te dane i to vrijeme iskoristiti da se napravi jedna vrlo kvalitetna, danas izuzetno zapažena, nezaobilazna manifestacija koja je kombinovala, dakle, književni i vjerski, dva možda najznačajnija i najbitnija segmenta u ovoj zemlji. Nekakvi ljudi bježe pred nekakvim ljudima u nekoj zemlji pod suncem i s nekim oblacima. Za sobom ostavljaju nekakvo svoje sve. Zasijana polja, nekakve kokoši, pse i ogledala u kojima se upravo ogleda vatra. Na leđima nose krčage i zavežljaje. Što praznije, to iz dana u dan sve teže. Tiho se odvija nečije zamaranje, a u vredi nečije nekom otimanje hljeba i nečije drmusanje mrtvoga djeteta. Pred njima stalno nekakav, ne tuda put, niti onaj koji treba most nad čudno crvenom rijekom. Naokolo nekakva pucnjava, čas bliže, čas dalje, a gore visoko avion koji kruži. Dobra bi došla nekakva nevidljivost, nekakva tamno siva kamennost ili još bolje nebilost na duže ili kraće vrijeme. Dani Hasana Kaimije iz godine u godinu postaju sinonim ne samo Zvornika, nego postaju sinonim povratka u Podrinje i našega bunta. Nije to onaj bunt kakav su ljudi očekivali da će to biti naš sirovi prkos. Prkos koji Hasan Kaimija napravio dolaskom u Zvornik, izlaskom iz Sarajeva, pokazujući da se protivio nepravdi. Zvorničani i svi Podrinjci pokazuju kroz Dane Hasana Kaimije. Zašto i kako? Na takav način da dolaze ovdje i svojim pristupom na Drini, svjedoče da će ovdje Bošnjaci, da će ovdje muslimani, da će ovdje jedna vrsta ravnopravnosti i uvažavanja svih drugih ostati vječno. Pod ovim istim nebom, jednako mrgudnim i nijemim, on je posustao od poziva na pobunu i upućivanja poruka gluhima. Digao ruke od naroda zabavljenog vlastitom nesrećom, od njih i od sebe. Pustio je da ga odvedu i odvedoše ga. Na šta li je mislio dok su ga rasni konji 6. juna 1573. daleko od vode i derviške tekije dijelili na 4, jer mu ni do čega bilo nije. Prvi put sam na zemlji, lijepo mi je, tu ću da ostanem, posvećujući preostali dio života uzgoju jagoda, još jedan krug, još jedan. Dok iz mora vade amforu, čijem je medu predviđen naš susret, još jedan krug, čiji prsten tka tkanicu kojom će se prekriti sve što je bilo i otkriti sve što će biti, još jedan krug i još jedan. Ljudi se ovdje
sreću na jednoj dobroj ideji, promovišu znanje, promovišu kulturu i ono što je najvažnije, pokazuju da je ovo dio Bosne, jedan vrijedan dio koji zavređuje znači, da se kroz kulturne sadržaje kao što su Kajmini dani promoviše i Bosna, i promoviše i kultura, promoviše i nauka. Ponekad pomislim kako li će izgledati posljednje jutro moga života. Ustaću kao i obično i nekako odnijeti umorno tijelo do toaleta. Možda neću ni pogledati u ogledalo. Potom ću zahvaliti se Bogu na još jednom darovanu danu i sjesti da popijem jutarnju kahu. Svi ćemo biti doma, svi ćemo istom nekamo žuriti, svako za svojim neodložnim poslom zemaljskim. Manje je važno hoće li tog jutra grijati rujansko sunce ili će razjareni ožujski vjetri hladnom kišom lupkati o prozor. Ja ću mirno ispijati kahvu, blaženo sretan, što nije mi dano znati je li to moje posljednje jutro. Moj brat je daleko. Godinama živi u drugoj zemlji. Sve što je nekada bilo u toj kući odnio je u koferima na ponekoj crno-bijeloj fotografiji. Noća se san poigrao s vremenom, kućom i mjesečinom. Kuća je odjednom izronila iz šiblja, netko je otvorio vrata i prozore, a svježe pometeno dvorište zasjelo je pod rosom. Ugledala sam ga kako slaže stvari po policama i prolazi iz sobe u sobu kao da se tek vratio, a kuća ga grli svim svojim starim zidovima. Odnekud žubori kikot djece u igri, moje sestre se vraćaju s bunara i šire bijele plahte na konopcima. Svaki put se radujem i svaki put iznova očekujem s oduševljenjem svaki dolazak u Zvornik i ovaj sam datum upisao u kalendar svojih značajnijih događaja. Drago mi je prije svega što srećem svoje stare prijatelje iz svijeta književnosti, a također mi je drago da srećem i neka nova lica i upoznajem neka nova lica. Jedare mi je majka rekla da ne spavam između ikindije i akšama. Nisam je poslušao, dremnuo sam. Osjetio sam u polusnu da me neka velika glava posmatra kroz prozor bez zavjese. Otvorio sam oči, glava nije uspjela da umakne. Od tada nikad nisam prispao između ikindije i akšama. Vi me pitate otkud samo 50 pjesama, a ja vam navodim samo neke slučajeve koje ne smijem da opjevam, jer ne znam koje me glave posmatraju i da li će im se dopasti pjesme. Hlad debeo činio orah, krave pasle travu rosnu jesenju, u potoku se praćakale ribe, rakovi grickali žabice, kornjače se gegale lijeno, djeca bacala koplje i svirala, mehe i hase živičili ogradu, kupilo se sijeno, šenica se žela, grah se pričuo, zemlju djeca jela, haljine u potoku prale cure, kose češljale ruse i dlane mile žuljne, a onda jedan zaoro plugom nešto mrko ko kamen. Ambijent je jako lijep ovdje, malo teži do duše smo došli do same tvrđave, ali vidim da je prilično dosta ljudi ovdje, što je fino, jer evo i sam festival već ima tradiciju i onda nužno je da na neki način organizatoru sav trud bude vraćen posjećenošću.
Na Kaimijinim danima naizmjenično se svake godine dodjeljuje nagrada za najbolje književno ili naučno djelo. Ovoga puta red je bio na književnosti i stručni žiri je odlučio da, u dosada prema broju prijavljenih knjiga najvećoj konkurenciji, nagradu dodijeli Refiku Ličini za njegovu zbirku priča Strah od Behara. U odsustvu autora, koji inače živi u Švedskoj, nagradu je primio predstavnik izdavača knjige. Moram da pohvalim ovaj žiri, zaista me oduševio što je prepoznao vrijednost ove knjige. Refik Ličina je u stvari neka vrsta skrajnutog genijalca. On je kao mlad pisac ponio najveće jugoslovenske nagrade, i Brankovu nagradu, i Goranovu, i svi ljudi danas koji ozbiljno pišu znaju ko je Refik Ličina, ali ne zna šira publika za njega. I ja mislim da će ova Kaimina nagrada malo baciti ponovo svjetla na Ličinu. Kaimijini dani godinama stimulišu književno stvaralaštvo mladih nagrađivanjem najuspješnijih učeničkih radova pisanih na zadane teme. Najbolja među osnovcima bila je Almasa Brkić iz osnovne škole Lukavac mjesto. Drugo nagrađeni rad je napisala Neira Kadrić iz prve osnovne škole Živjenice, a treće mjesto je osvojila Amila Drobić iz osnovne škole Pazar Tuzla.